Vete para la platea. Znaš kaj ti je došao od Pijan bebe! Štite branici ti skršil, si došao od ovdje se prvo. Super me, ti došao od ovdje. Može ovaj dao i za Albaniju? Ili još što trgate iz Čina? A ne, poznati. Ajde, pošto su... Ovo je najveći Volga.